odluka iracionalna, pogrešna i suluda i da javnost niti u Hrvatskoj niti u Njemačkoj ne odobrava takvu odluku. Osobno sam živio i radio u Njemačkoj i kada pitate prosječnog Nijemca koji je proživio strahote Drugog svjetskog rata da li bi opet išao na rusku granicu, njihov odgovor vam je 1.000.000% ne. Oni koji šire propagandu, strah i zapravo šokiraju javnost sa nekim tobožnjom ruskom opasnošću i da će, ne znam, Rusija svakog trena napasti Europu, mislim da je to laž koja nema veze sa zdravom pameću. Također htio bih se osvrnuti na činjenicu da samo Hrvatski sabor ima mandat da šalje vojnike naše izvan granica naše zemlje. Hrvatski sabor nikakvu odluku o tome nije donio i šokiralo me kada sam pročitao, piše mi smo obećali tamo poslati vojnike i u stilu vojnici naši idu na tu granicu, a onda na dnu teksta piše ali kao na kraju piše ali o tome će odlučivati Hrvatski sabor. Međutim, odluka je već donijeta. O čemu će onda Hrvatski sabor odlučivati? Zašto se javnost ne pita što želi? Zbog čega nema javne rasprave o ovom pitanju? Nama se jednostavno ova tema servira kao zdravo za gotovo, kao da je to najnormalnija činjenica i ja pozivam ovom prilikom sve zastupnike koji podržavaju tu odluku da oni prvi uzmu uniforme i oružje i da oni prvo odu na rusku granicu, a da nas koji smo protiv rata da nas ostave ovdje, jer najlakše je slati, gospodo iz HDZ-a vi se smijete, ali vi ste slali ljude u rat, dok su ljudi išli u rat i dok su ginuli za ovu zemlju vi ste pokrali cijelu državu. Nemojte se smijati, molim vas. I imam osjećaj da dok vi spremate novu privatizacijsku pljačku, odnosno val privatizacije, da opet radite isto. Samo ovaj put šaljete te jadne ljude gdje uopće nema potrebe da oni budu. Dužnost i obveza naših vojnika je da štite granice naše zemlje, a ne drugih zemalja, jer naša država je Hrvatska. I mislim da je odluka o miješanju u sukob koji nema veze s nama i zapravo koji je dio propagande Washingtona i sluganskih vlada u Europskoj uniji u jednoj, kako bi to rekao, psihološkoj borbi i ratu protiv Rusije koja zaista ne predstavlja nikakvu prijetnju niti jednoj baltičkoj zemlji, niti Njemačkoj, niti Poljskoj, niti Hrvatskoj. Znači to je sve jedna velika kampanja pranja i ispiranja mozga i zapravo se radi o huškačkoj propagandi. Naši građani, njih ne straše Rusi, njih straši ova vlada koja podiže poreze, kao što je kolega Maras rekao, na hranu, od kojih vlada koja diže cijenu struje, ovršitelji koji za 2 kune duga uzmu 600 kuna duga. Problem za građane je to što moraju kopati po smeću, što se hrane u pučkim kuhinjama, što ima sve više beskućnika i prosjaka na ulicama. Znači i ova država naša, umjesto da odvaja za siromašne, mi vidimo da naš novac, novac poreznih obveznika se planira kanalizirati u jednom drugom smjeru. Znači u vojnu opremu, u vojne misije i tako dalje. Međutim, znači kao i vlada Oreškovića i ostale prethodne vlade koje su služile Washingtonu, čini se da je zadnji rat koji ova država i ova vlada planiraju pokrenuti rat protiv siromaštva. Hvala. Program ove vlade vrlo je, ma u biti to nije program, to je jedan pamflet, ali ima jedan dio u kojem se oni dotiču, piše Hrvatska i njena vanjska politika. Kaže ovako, Republika Hrvatska će angažiranije koristiti prednosti članstva u EU i NATO. Dame i gospodo, kakve smo mi koristi do sad dobili od članstva u Europskoj uniji? Po svemu sudeći nikakvu, osim članarine od više stotina milijuna eura i mizernom novcu koji nam je vraćen nazad, nametnut nam je cijeli dio direktiva, cijeli niz direktiva koji ograničavaju
našu kako monetarnu, tako poreznu i poljoprivrednu politiku. Rezultat ulaska u Europsku uniju nije bio gospodarski rast odnosno rast zaposlenosti. Naprotiv, zaposlenih je danas manje nego je bilo kada smo u EU ulazili. Što se tiče poljoprivredne proizvodnje, ulaskom u EU ne da nismo dobili novo tržište, nego smo izgubili i naše vlastito. Broj blokiranih građana također je porastao od ulaska u EU, a ista stvar se dogodila i sa vanjskim dugom. Ja ne znam, porastao je i PDV, ja ne znam postoji li ijedan pozitivan pokazatelj gospodarski s kojim se mi ulaskom u Europsku uniju možemo pohvaliti. Jedino što vi smatrate uspjehom je vjerojatno bijeg od više od 100.000 ljudi iz naše zemlje koji su našli vjerojatno radna mjesta tamo, ali ona ovdje nisu stvorena. A osnovna ideja je bila da se ta radna mjesta stvore ovdje. Što se tiče NATO-a i njegovih blagodati, mi smo vidjeli koji su to darovi NATO pakta. Vidjeli smo nedavno u Jemenu bombardiranje, vidjeli smo tamo mrtve i to sve provodi ekipa iz Washingtona. Znači Hrvatska nije članica u NATO-u koja suodlučuje, već Amerika o svemu odlučuje, a mi smo tamo samo sluge koje slušaju i rade ono što im se kaže. Pogledajte što je Amerika u Iraku radila, dame i gospodo. Tamo je doslovce rijeka krvi potekla zbog američke agresije. Da, gospodo, nemojte glave okretati. Što se tiče američkih zločina u Libiji, odnosno NATO-ve intervencije u Libiji, na koji način je Hrvatska tamo sudjelovala? Koji su rezultati tamo? Dovedeni su islamisti na vlast, ubijen je čak i američki veleposlanik, more izbjeglica, kolone izbjeglica sad dolazi iz Libije u Europu. Tih izbjeglica prije nije bilo, a libijski narod danas živi puno gore nego je ikada živio. NATO je počeo tu lažnu humanitarnu intervenciju da bi spriječio, odnosno zaštitio civile. Međutim, civila je ubijeno u toj NATO intervenciji i onome što je uslijedilo puno više nego je stradalo u desetljećima vladavine Muamera Gaddafija. Što se tiče intervencije NATO-a u Siriji, pa mi vidimo, dame i gospodo, da je NATO taj koji naoružava te pobunjenike koji imaju jedan islamistički predznak, koji skidaju glave, koji ubijaju taoce i na kraju krajeva sami američki dužnosnici priznali su da su oni stvorili ISIL, da su ih financirali i naoružavali. I civili koji stradavaju u Siriji bivaju ubijani na dnevnoj bazi sa hrvatskim oružjem jer je Hrvatska na zahtjev SAD-a donirala američkoj vladi oružje koje je zapravo završilo u Siriji. Nitko nikada za to nije odgovarao. Što se tiče politike u Afganistanu, što je to Amerika tamo promijenila i zašto je naša vojska uopće tamo? Ne znam da li znate, ali 1980. je Kongres predvođen demokratima odlučio dovesti talibane na vlast. Dao im je novac i oružje i tada je Bin Laden bio prijatelj Amerike. I što je Amerika napravila? 8 godina je dovodila talibane na vlasti i onda pod izlikom da su talibani teroristi ih samo par godina kasnije išla rušiti i već 15 godina tamo ubija ljude. S kojim rezultatom? Zašto je Hrvatska tamo i zašto Hrvatska služi interesima NATO pakta? Što se tiče izbjegličke krize, gospodo draga, je li bilo izbjeglica iz Afganistana u kolonama? Nije. Je li ih bilo iz Sirije dok se Amerika tamo nije uključila i napravila krvavi pir? Dame i gospodo, nije. Kao što nije bilo niti iz Iraka, niti iz Libije. Američka vlada, odnosno NATO pakt, je najveći generator izbjegličke krize, a istodobno prima najmanje izbjeglica. Ja bih samo zamolio zastupnika Pernara ako može da se drži teme. Može. Što se tiče djelovanja hrvatskih predstavnika u Europskoj uniji, odnosno u NATO-u, a vi ovdje kažete da ćete se aktivnije uključiti. Kako se to Hrvatska aktivnije do sad uključivala? O čemu je Hrvatska do sada odlučivala i što je Hrvatska učinila da se genocid i zločini nad bliskoistočnim zemljama zaustave? Apsolutno ništa, kao što ništa nije učinila niti za prava Palestinaca koji su gaženi i ponižavani na dnevnoj bazi. Ovdje piše, politika vlade bit će usmjerena na ispunjavanje sljedećih specifičnih ciljeva. Vanjska politika u funkciji ostvarenja nacionalnih interesa. Dame i gospodo,
koji to nacionalni interesi su mi i koje od tih interesa mi ispunjavamo našom vanjskom politikom. Da li je dolazak milijuna izbjeglica na naše granice, da li je to naš interes? Da li je naš interes ubijanje ljudi u Siriji ili uspon islamske države u Iraku? Kakve mi koristi, dame i gospodo, od toga imamo? Ovdje piše da će naša država braniti da će se težiti zaštiti teritorijalnog integriteta i državnog suvereniteta. Dame i gospodo, državne granice naše zemlje su rupa na rupi, kolone ljudi prolaze bez ikakvih dokumenata. Kolika je to sigurnosna prijetnja, suvišno je o tome govoriti. Ovdje piše također da će podržati BiH na putu prema Europskoj uniji i članstvu u NATO. Gospodo draga, a što će dobiti BiH od Europske unije i NATO? Kao da već sada tamo ne vlada visoki predstavnik, kao da BiH ionako nije upravljana izvana, kao da tamo NATO trupe već nisu stacionirane. Što se tiče vaše posljednje poante, ovdje piše sljedeće: briga o Hrvatima u BiH te skrb o hrvatskim manjinama u ostalim zemljama bit će strateška zadaća Vlade Republike Hrvatske. Dame i gospodo, zapitajte se, ako HDZ ne brine za Hrvate unutar Hrvatske, ako se Hrvati autobusima na dnevnoj bazi iz Hrvatske iseljavaju, ja znam da je nekima to smiješno, ali obiteljima ljudi mladih koji odlaze iz naše zemlje to nije nimalo smiješna tema. Znači, ako ne pomaže Hrvatima u Hrvatskoj, kako će to HDZ pomoći Hrvatima u BiH? Kako? Odgovor je jasan, odnosno nameće se sam po sebi. Nikako, dame i gospodo. I to je najveća sramota, što je stranka koja je po svojoj prirodi trebala biti državnotvorna učinila sve da se suverenitet naše zemlje raspline, da nam dolaze direktive, poput na primjer direktive o GMO-u, jer što se događa apropo vašeg suvereniteta i vašeg domoljublja, dame i gospodo, i vašeg suodlučivanja u Europskoj uniji. Europska unija donese direktivu da se dozvoljava prodaja GMO hrane za ljudsku uporabu, odnosno konkretno 2 vrste GMO soje. I što Hrvatska po tom pitanju može učiniti? Ništa, zato jer su EU direktive obvezujuće. A s druge strane, unutar Europske unije je glas Hrvatske vrijedi manje nego glas nas 4 iz Živog zida ovdje u Saboru. Znači, vas je tamo, to jest hrvatskih predstavnika u EU parlamentu možda 1%, dame i gospodo. I molim vas, gospodine Petrov, da ne pokušavate mi suflirati, da šutim jer imam pravo na izlaganje na ovu temu, molim vas. Htio bih reći da europska budućnost, što znači za HDZ europska budućnost, za nas tu u Hrvatskoj? Da li to znači naš odlazak iz Hrvatske? Da li je za vas europska budućnost da mladi ljudi odlaze u Irsku i Njemačku? Je li to njihova europska budućnost, dame i gospodo? Ne, to nije europski san, to je noćna mora. A da ne govorim o tome kakvu monetarnu politiku nam Europska unija nameće. Vi ste jedva uspjeli doći do toga da revizija uđe u HNB. Međutim, ono ključno pitanje je pitanje monetarne politike, a to pitanje bježite od njega ko vrag od tamjana. A dok se to pitanje ne riješi, ništa se, dame i gospodo, neće riješiti. Netko će reći, kakve veze ima vaša vanjska politika sa našom monetarnom politikom? Sve je to dio iste priče, sve je to priča MMF-a, sve je to priča Washingtona, Svjetske banke i Brisela. Jedino što smo od njih dobili čvrste direktive su sljedeće: mora se raditi privatizacija, i to smo vidjeli. Počelo je telefonskim putem, kako će se nastaviti sam Vrijeme. Bog zna. Ispričavam se. Hvala. Uvažene kolege zastupnici, danas imamo na temu znači MOST-ove reforme. To je ona priča znači od čovjeka koji je iza mene, zove se Božo Petrov i često puta je on govorio nama svima o reformi uprave. Ono što mi danas imamo prilike vidjeti jest da reformom uprave će zapravo tih birokrata biti više, a ne manje. A intencija, odnosno prikaz u javnosti jest obratno. Htio bih
ispričati koje je moje iskustvo sa Ministarstvom uprave koje je bilo pod kontrolom gospodina Bože Petrova, odnosno MOST-a. Iako je do sada bila praksa Ministarstva uprave da dozvoljava registracije stranaka sa imenom, na primjer HSS Stjepan Radić ili HSP Ante Starčević, usprkos tome što već postoje stranke i HSS i HSP, kada je dan zahtjev za registracijom Živi zid Ivan Vilibor Sinčić, gospođa, znači ministrica, odnosno njena pomoćnica unutar ministarstva pod njenom kontrolom je odbila taj zahtjev. Zbog čega? Ja se ispričavam, ali ja bih molio uvaženog zastupnika da se drži teme. Gospodine Petrov, govorimo o reformi uprave. Vi ovdje pričate, a mi imamo iskustvo sa Ministarstvom uprave, jer ću na kraju poentirati koliki ste licemjeri. Možete mi oduzeti riječ ako želite, ja ću otići nazad na mjesto. Nemam namjeru vam oduzimati zastupniče riječ, ali mislim da se radi o prijedlozima zakona i da je to tema sadašnje rasprave. Gospodine Petrov, hoćete mi dozvoliti da govorim ili ne? Ako ne, ja ću otići nazad. Da, ja se samo nadam da ćete se držati teme. Drugo iskustvo naše koje je bilo sa MOST-om je bilo sljedeće. Znači, predali smo zahtjev za registracijom stranke Jedina opcija i što ministarstvo radi? Iako se do sada uvijek izlazilo strankama u susret, onog trena kada je ekipa povezana sa Živim zidom dala taj zahtjev, nama se nije izašlo u susret. Kolega zastupniče, gospodine Pernar, ja vas molim da se držite teme, inače ću vam morati oduzeti riječ. Gospodine Petrov, vi ste išli na izbore sa pričom o tome kako postoji grupa ljudi koja je korumpirana, kako postoji grupa ljudi, odnosno skup pojedinaca sa privatnim interesima i što je najbitnije, koja je nepoštena i koja svoje odluke ne donosi jednako prema svima, već je pristrana. Svojim ponašanjem prema nama Ministarstvo uprave bilo je pristrano. Vaša retorika prije izbora i sada neodoljivo me podsjeća na događaj opisan u Orwellovoj knjizi Životinjska farma. U toj knjizi... Gospodine Pernar, ja vam izričem prvi put opomenu po članku 239. Ja vas molim da ne inzistirate dalje da moram poduzeti opomenu s oduzimanjem riječi. Ja vas molim i upozoravam da se držite teme. Ja imam 15 minuta, ali ako mi vi ne dozvoljavate da govorim, ako mi oduzimate to pravo, pravo, ja ću prihvatiti vašu volju ovaj put. Evo, ja bih molio, uvaženi zastupniče, ja razumijem da je danas konstituirajuća sjednica, znam da se nije uspio stići proučiti Poslovnik prije, ali u trenutku kada preuzmete riječ, onih 15 minuta koje imate na raspolaganju, drži se teme za tu raspravu. I molio bih da se skoncentrirate za tu temu. Gospodine Petrov, zar vi pokušavate meni reći da ćete mi vi govoriti što ću govoriti o reformi uprave koju vi provodite? Ne razumijem vas. Evo ovako, ja se stvarno ispričavam, ali evo ja vam moram oduzeti opomenu s oduzimanjem riječi iz razloga što nemate potrebu polemizirati. Ja vas molim da se vratite nazad na svoje mjesto. Čestitam vam na demokraciji. Hvala. Zahvaljujem se na govoru kolegi Marasu i htio bih upravo reći da je Jutarnji list napao vas, gospodine Petrov, i mene. Kaže kako je Saborom zavladalo čisto trolanje. Petrov je u savezu s Pernarom, Grmojom i Buljem parlament prometno u hram neviđene demagogije. Mi smo došli u situaciju da nam Marijan Hanžeković, koji je izgubio svoje nesretne klijente sa HRT-a zbog vaše namjere da mu se oduzme prisilna naplata putem ovrha, odlučio napadati i Grmoju jučer, a sad ste, gospodine Petrov, došli vi na red i želim vas ovom prilikom vam zahvaliti na prijedlogu kojeg ste uputili u zakon. A htio bih se samo još kratko osvrnuti na govor gospodina Marasa. Međutim, što se dogodilo? Ova me vijest toliko izbacila iz takta da sam ja zapravo zaboravio što sam gospodinu Marasu htio reći. Eto, ali vam se želim zahvaliti na tome što Hanžekoviću mrsite račune. Hvala vam. Hvala vam, predsjedniče. Prije svega, građane naše zemlje više zanima hoće li živjeti bolje u naredne 4 godine nego
tko će biti novi premijer ili ministri. Međutim, postavlja se pitanje što je potrebno za bolji život građana. Da li su to zamjene lica ili je to promjena politike. Iz onoga što smo imali prilike vidjeti iz programa Vlade, sve daje naznaku da se u suštini nastavlja sve po starom. Mi smo imali prilike vidjeti u proteklih 25 godina da je Hrvatska umjesto suverene politike vodila slugansku politiku. Imali smo prilike vidjeti gdje oni koji su govorili o domoljublju su zapravo zaveli zemlju u crno i doveli do bijega hrvatskog naroda ne samo iz nama susjedne Bosne i Hercegovine, već i iz naše vlastite domovine Hrvatske. Naš narod svakodnevno iseljava i autobusi puni mladih ljudi izlaze iz zemlje. Postavlja se pitanje tko će onda ovdje ostati? Hoćemo li to biti samo mi koji sjedimo ovdje u Saboru i zaposlenici Sabora i ljudi koje kolege iz MOST-a nazivaju uhljebima? A što je sa ostalim ljudima koji nemaju posao, koji nemaju sigurnu plaću, kojima su računi blokirani, kojima se struja iskapča ili voda? Drage dame i gospodo, obitelj Dukić, kakva je njihova budućnost u ovoj zemlji? Obitelj Dukić je danas, dok je gospodin Andrej Plenković koji sada sjedi iza leđa meni sa desne strane, dok je on danas bio u Saboru i pripremao se za nastupni govor, u to isto vrijeme je interventna policija izvlačila članove njegove obitelji iz njihovog jedinog doma na adresi Sveti Duh 8 na zagrebačkom Črnomercu. Obitelj Dukić gledala je gospodina Plenkovića kada je na televiziji u predizbornoj kampanji govorio o tome kako će se zaštititi jedina nekretnina od ovrhe i da će obitelji biti zaštićene. Danas, na toj deložaciji njega nije bilo, niti on ništa učinio da se ona zaustavi. Žalosno je što su današnji dan, znači dan kada se inaugurira Vlada, odlučili provesti tu monstruoznu radnju po nalogu strane kreditne institucije, odnosno štedno-kreditne zadruge Raiffeisen Bank iz Austrije. Bitno je za napomenuti suštinski problem koji naša zemlja ima, a to nije nažalost kadrovski. To je problem monetarne politike Hrvatske narodne banke koja trenutno niti je narodna, znači jer nije u službi naroda već u službi stranih banaka, niti je hrvatska, odnosno Hrvatska je samo na papiru, a u stvarnosti je podređena ne Hrvatskom saboru nego stranim interesima i stranim direktivama, pogotovo onima direktivama koje dolaze iz Bruxellesa, i na kraju krajeva nije niti banka jer vrši ulogu samo razmjene strane valute u domaću i obratno. Suštinski problem financijskog sustava kojeg mi imamo je sljedeći. Sav novac koji mi posjedujemo u našim novčanicima ili imamo na našim računima nastaje samo isključivo kao kredit. I taj kredit se na neki način raspodjeljivao i u konačnici došao do nas samih. Međutim, sav kredit koji smo mi posudili i kao država i kao društvo morat ćemo kad-tad vratiti uvećan za iznos kamata. I tu zapravo nastaje cijeli problem. Novac za otplatu kamate ne postoji. Drugim riječima, banke kad posuđuju kredite, posuđuju samo glavnice kredita, a novac za otplatu kamate nikada nije ušao u opticaj. Slikovito rečeno, ako hrvatska Vlada posudi $1 milijardu izvana, a mora vratiti 1,5 milijardu, onih pola milijarde ne postoji. Ova Vlada, nažalost, koliko se meni čini, nastavlja i sa provođenjem takozvane kreditne i depozitne multiplikacije, što znači da će i banke i dalje nepostojećim novcem, odnosno izmišljenim, koje postoji samo na računalnim zaslonima, izdavati kredite, zaduživati i stvarati novac, odnosno inflaciju, iako tog novca zapravo nema. Javna je tajna da je u Hrvatskoj samo 20% depozita pokriveno ili možda 30% stvarnim novcem. 70% novca kojeg građani pod navodnicima imaju na svojim računima ne postoji. Kada bi oni sutra otišli u svoje banke podići svoj novac, oni bi samo mogli naići na dugi red ljudi ispred njih i shvatili bi da tog novca nema. Umjesto da naša država sprovede monetarnu reformu, znači da Hrvatska narodna banka ponovno dobije vlast nad stvaranjem novca i da se država izravno financira od središnje banke, te da se bankama zabrani stvaranje novca iz zraka, odnosno multiplikacija kredita i depozita,
Ista ona politika monetarna koja nas je dovela do sloma provodit će se i dalje, a posljedice će biti neizbježne. Prva i osnovna posljedica nemogućnosti vraćanja kredita jest gubitak vlastite imovine. Ono kroz što je danas ujutro prolazila obitelj Dukić, neki će reći kakve to ima veze sa mnom. Pa ima, zato jer se naša država u suštini nalazi u istoj situaciji kao i ta obitelj. Ni naša Republika Hrvatska nema novaca ni da pokrije svoje vlastite rashode trenutne, a kamoli za vraćanje prethodno uzetih kredita. Stvarni deficit se skriva. Neki govore o tome da su prihodi proračuna 110 milijardi kuna, a rashodi 120, odnosno da je manjak samo 10 milijardi kuna. Međutim, već iduće godine na naplatu dolazi i 27 milijardi kuna kredita, čime se manjak zapravo povećava sa 10 na 37 milijardi kuna. Strane banke neće imati milosti prema našoj zemlji i našem narodu. I zbog toga je prilikom prošlog sastavljanja Vlade guverner Orešković prvi razgovor koji je obavio biti jako zadovoljni znači za njih. To znači dame i gospodo da je uskoro krenuo sa telefonskom rasprodajom naše zemlje. I naravno da su bankari odobravali taj njegov plan. Nažalost, gospodin Andrej Plenković koji sjedi iza mene, meni s desne strane, iako se vjerojatno protivi rasprodaji naše domovine, biti će prisiljen i ucijenjen od strane tih bankara rasprodavati ju kao što je činio njegov prethodnik Orešković, što znači da on neće imati ulogu vođe i državnika, nego tek stečajnog upravitelja. Uloga ostaje ista, a imena se mijenjaju. Kao što je Larry Hannigan, Australac, 1971. godine objasnio u svojoj knjizi Hoću zemlju plus 5%. Drage dame i gospodo, osim monetarne politike koja je dovela, kao što govorim već, do neotplativosti kredita i trajne kunske besparice u zemlji, druga pogrešna politika koju ova Vlada nova namjerava provoditi jest znači sluganstvo Washingtonu i Briselu. Nova ministrica financija Martina Dalić zapravo nije nova. Ona je stara nova ministrica koja je u međuvremenu radila za MMF i tamo se pripremala u Washingtonu za provođenje svih mjera koje će nama biti nametnute, od kojih je vjerojatno jedna od prvih uvođenje poreza na nekretnine čiji će cilj biti konačno razvlaštenje našeg naroda od imovine. Drage dame i gospodo, nakon što udare na građane naše zemlje i nakon što udare na našu samu državu i kad je rasprodaju i privatiziraju sve što je preostalo, tada ćemo na red doći i mi sami. Znači i gospodin Peđa Grbin, i gospodin Glavašević, i gospodin Marin Škibola, i moj donedavni kolega Hrvoje Runtić i moje kolege meni s desne strane u HDZ-u, svi redom. Što će reći da je plan bankara, odnosno zavjera, je globalnih razmjera, preslikava se na lokalnoj razini, ali je usmjerena protiv svih nas. Jedini koji će u takvom poretku opstati je elita koju čini samo 1% ljudi. Tih 1% kontrolira sve, drže medije, ucjenjuju vlast. A zašto? Zato jer vlast ne može sama stvarati novac, znači država nema monetarni suverenitet. I zbog takvih okolnosti i takvih okvira poslovanja je prisiljena, odnosno ovisna je o privatnim bankama za novac. A sve dok je tome tako, o kakvoj mi samostalnosti možemo pričati, o kakvoj suverenosti možemo govoriti, drage dame i gospodo. Također, vidjeli ste da je Washington, odnosno NATO, provodio katastrofalnu geopolitičku politiku. On je vodio sljedeće intervencije. Prvo je rasturio Irak i u Iraku i dan danas ljudi umiru i dan danas tamo se skidaju glave, a kolona izbjeglica dolazi u našu zemlju. Ja se nadam, to jest ja bih volio da Hrvatska umjesto vojnog naoružanja u Afganistan šalje hranu i humanitarnu pomoć. Ja bih volio kada bi Hrvatska vojska povukla svoje vojnike iz Afganistana i prestala s okupacijom te zemlje. Volio bi da se novac koji ide na vojnu misiju u Afganistanu usmjeri ka siromašnim građanima koji čekaju u redovima pred pučkim kuhinjama i koji kopaju po kontejnerima tražeći boce kako bi ih prodali za 50 lipa. Sve je više građana koji tako žive i smatram da je ova Vlada potpuno asocijalna i neosjetljiva
Kako mi možemo govoriti o ruskoj prijetnji kada tisuće naših građana ne strepe od Rusa nego od ljudi poput Hanžekovića i onih koji su mu omogućili da se nalazi u toj poziciji? Drage dame i gospodo, prijetnja hrvatskoj državnosti nisu Rusi, Srbi ili tko već mi sami sebi. Najveća prijetnja hrvatskoj državnosti smo mi saborski zastupnici koji podupiremo slugansku politiku koja vodi uništenju naše zemlje. Iz tog razloga apeliram na vašu vlastitu savjest, znači ne samo opozicije, već i kolega iz HDZ-a da ne podrže ovu vlast, da kada bude glasanje da pokažu da imaju svoj stav, da pokažu da nisu tek lutke na koncu koje će glasati po stranačkoj stezi i da kažu gospodinu Plenkoviću, gospodine Plenković, ako nećete raditi nikakve reforme, ako ćete nastaviti sa ovim što je HDZ do sada radio, mi ćemo iduće izbore izgubiti, građani nas ionako ne mogu smisliti, hajmo napraviti nešto dobro za njih. Međutim, po starom receptu ja pretpostavljam da će kolege iz HDZ-a ipak poslušno svi dići ruke za istu onu politiku koju su podupirali svo ovo vrijeme. Htio bih se također u mom govoru osvrnuti i na kratku repliku gospodina Plenkovića meni. On je meni rekao, gospodine Pernar, deložacija se morala provesti jer pravna država mora funkcionirati. Gospodine Plenković, da pravna država funkcionira, ta ilegalna kreditna zadruga iz Austrije koja nikad nije dobila dozvolu za rad od HNB-a nikada se ne bi našla u poziciji da deložira obitelj Dukić. I to je suštinska stvar. Nismo mi ometali tu deložaciju zato jer smo htjeli kršiti zakon, već samo isključivo zato jer je ta deložacija sama po sebi em nemoralna, em nezakonita. I na to se svodi sve ovo. Također, moram još jednu stvar napomenuti. Osim toga što je gospodin Plenković u predizborno vrijeme govorio da će zaštititi jednu nekretninu od ovrhe, a na kraju, kao što vidimo, HDZ i MOST su od toga odustali. Pojavljuje se i problem tajnih deložacija kojih će u budućnosti biti sve više. Taj ozbiljan problem posljedica je toga što Ovršni zakon ne kaže da ovršenik o terminu ovrhe mora biti unaprijed obaviješten, što znači da se ovrha po Ovršnom zakonu, odnosno deložacija, može provesti u bilo koje doba dana i noći. Ja apeliram na HDZ-ovu vladu i vladu MOST-a da izmjene Ovršni zakon na način da se taj horor koji se događao do sada samo pripadnicima srpske nacionalne manjine u doba rata, da ne izlaže tom hororu i naš vlastiti narod. Smatram da su deložacije bez najave horor same po sebi i da je to jedan civilizacijski nazadni moment te da nitko tome ne bi smio biti izložen. Bez obzira radilo se o Židovima u doba NDH, o Srbima u doba Domovinskog rata ili našim vlastitim građanima danas. Često puta se spominje ona famozna misao jednog njemačkog filozofa koji je rekao prvo su došli po Židove pa se nisam bunio, pa su došli po homoseksualce pa se nisam bunio jer ja nisam bio homoseksualac, pa po Jehovine svjedoke a ja nisam bio Jehovin svjedok. Drage dame i gospode, ova zločinačka politika koju provode strane banke u suradnji sa domaćim marionetama sada dolazi i do nas samih i ako se mi sada tome ne suprotstavimo, pitanje je samo trenutka koja će se iduća obitelj naći u nezavidnoj situaciji. Moram također još jednom napomenuti, ruka koja daje uvijek iznad ruke koja prima. Sve dok će vlada premijera Plenkovića ovisiti o stranim bankama za novac, ruka banke uvijek će biti iznad njegove, što znači da je ova vlada kao i prethodne vlade marionetska, odnosno upravljana izvana. Na to je upozorio nedavno i Vladimir Šeks u samoj izbornoj noći kada je rekao da neformalne grupe ljudi zapravo vladaju našom zemljom, a da smo mi koji stojimo, odnosno sjedimo u ovom Saboru, tek sudionici u jednoj predstavi koji ne donosimo odluke već ih samo provodimo. Moja iskrena želja da će se hrvatska politika jednog dana promijeniti i da ćemo živjeti u slobodnoj zemlji. Apeliram na kolege iz HDZ-a da dobro prime na znanje moje riječi i da ih uzmu srcu kako bismo jednog dana mogli biti slobodna i suverena država. Zahvaljujem se svima vama.
Hvala predsjedavajući. Pa evo, htio bih samo napomenuti da postoji razlog zašto određeni ljudi ne dolaze na sjednice Sabora. Taj razlog zapravo je proste naravi, odnosno jednostavne naravi. Velik dio ljudi naprosto nema što za reći. Toga smo svi svjedoci. Ima ljudi koji se uopće tijekom sjedanja 4 godine u Saboru ne javljaju jednom za riječ ili javljaju manje od 5 puta. Njih javnost zapravo ni ne pozna. Meni je svojedobno Sinčić rekao, kaže on meni, Pernar, ima ljudi u Saboru za koje veli da sutra nestanu ne bi niko ni znao da nekoga nema, odnosno da fali, jer nije jednostavno niti je sudjelovao na raspravama, niti ga je bilo u Saboru, dolazio je samo glasati kad se o ničemu zapravo raspravljalo nije. On je samo došao dići ruku, kako je digao ruku i otišao, i takvo ponašanje je dosta, hajmo to tako reći, često. Sad, postavlja se pitanje hoće li MOST-ov prijedlog riješiti suštinski problem. A suštinski problem je što? Ne u tome da li ljudi, nije glavni problem nas u Saboru da li ljudi dolaze na sjednice ili ne, nego je ključna stvar kakve odluke zastupnici donose. Znači, da li će njihove odluke djelovati na način da cijene recimo kruha i mlijeka padnu i ulja i šećera, ili struje padnu, ili ne znam čega, ili će porast. Da li će znači ljudi nakon tih svih reformi, ajmo reći, živjeti bolje ili gore. Za razliku od kolege Bunjca iz mog kluba zastupnika, on smatra da bi trebalo zastupnike kažnjavati. Međutim, ja koji sam na neki način najaktivniji, koji sam možda i naporan dijelu kolega ovdje, ja smatram da ne bi, jer od tih ljudi ne vidim kakve bi koristi bilo. Znači, oni bi mogli umjesto ovih tu stolica praznih, na primjer, evo sad iz HDZ-a samo možda 4 ljudi ovdje, mi bismo umjesto tih stolica mogli staviti na njih lutke i oni bi tamo mogli lijepo stajati i nitko ne bi primijetio da oni nama fale. To je ono što je netko rekao, da uloga saborskog zastupnika se razlikuje od drugih poslova koje čovjek može obavljati. Po meni, opet ću se vratiti na onu temu koju sam objašnjavao kad smo pričali o Izbornom zakonu. Dolazili oni ili ne dolazili na sjednice, bez obzira na koji način se zastupnici ovdje birali. Mi imamo osnovni problem u tome što ti zastupnici, odnosno mi kao zastupnici, nismo ti koji donosimo odluke. Znači, odluke se donose vani, nas se ovdje samo, vidjeli smo kad je došao premijer Plenković, brifira. Znači, mi smo ovdje došli maltene kao da smo došli na neki koncert, nam gospodin Plenković je izveo, ili neki mađioničar izveo je ono što su ga u Bruxellesu naučili, niti smo mi glasali o tome što su oni tamo odlučili, ne vjerujem ni da je on zapravo u suštinskom smislu glasao. Znači, jednostavno ne vidim tu ulogu zastupnika odnosno ne vidim to da li ti zastupnici dolaze ili ne na posao kao nešto što bi bilo od presudne važnosti. Jer u suštini, iako je njih, ne znam, u klubu HDZ-a 50, a oni svi misle isto. I sad oni bi, recimo, zamislili da se njih 50 jedan za drugim javlja za raspravu i da ponavlja istu priču, pa ja mislim da bi javnost jednostavno poludila. Ne bi bile gledljive sjednice Sabora, jer poanta zašto ljudi gledaju Sabor je u tome da čuju različita mišljenja, da čuju, ajmo reći, konfliktna mišljenja, mišljenja koja se sukobljavaju. Jer ako nema sukoba, recimo polemike između mene i gospodina Grmoje, ili recimo gospodin Bulj da ne javlja se za replike i tako dalje, ili gospodin Maras ili gospodin Bauk, zamislite da se mi svi ovdje slažemo, kakve bi bilo uopće smisla od gledanja ovih, kako bi rekao, sjednica. Jednostavno bi one postale dosadne. U suštini, iako zastupnici ne dolaze, jasno je da u ovoj sabornici zapravo postoje
ajmo reći 5 grupa. Ima znači SDP i HNS, mi iz Živog zida koji izražavamo svoje stavove, MOST, HDZ i nešto manjine. Ponekad kolega Lacković, on je iz Bandićeve liste. Ali što hoću reći? Iako nas nema ovdje puno, uvijek od svake stranke postoji njen predstavnik. I zapravo, znači iako nas nema 151, uvijek je rasprava živa i stvarna. Također, htio bih reći da bi zastupnike, po mojem mišljenju, trebalo prisiljavati da dolaze na rasprave, a ne na glasanje. Jer su rasprave zapravo ključne. Jer kroz te rasprave koje mi ovdje imamo, gdje međusobno razmijenimo mišljenja, oni mogu čuti argumente pro et kontra, za i protiv. Ovako, što se događa? Oni ne moraju dolaziti na raspravu, njih se zapravo prisiljava da budu što? Glasačka mašinerija. Da dižu ruke, a jesu li sudjelovali u raspravi, gospodine Jandroković? Nisu. Znači njih sad nema. I sad zamislite, oni niti su vjerojatno čitali, to stoji tamo po njihovim stolovima, to o čemu će glasati, niti ih uopće i zanima to o čemu se priča. Njihova jedina isključiva uloga je da u svojstvu parlamentarne većine se pojave ovdje na dan glasovanja i dignu ruku. I sad što? Smisao te mjere tjeranja ljudi da dolaze petkom je zapravo osiguranje kvoruma, a ne rasprave. Pazite ovo, evo pitanje za vas. Da li javnost zanima sam proces glasovanja, kako ćemo mi stiskati ovdje gumbiće, ili im je zanimljivija rasprava? Po meni je sama rasprava suštinska stvar, jer bez rasprave ni samo glasovanje nema toliku težinu. Odnosno, teme koje mi potičemo su ključne za sve. Ovom prilikom moram još jednu stvar istaknuti, a to je vama, sada predsjedavajući, da smatram da sam pogriješio kada nisam glasao za vas kao potpredsjednika Sabora, jer po onome što sam vidio ste najkorektniji predsjedavajući kojeg sam do sad vidio. Niti jedan jedini put niste grubo pristupili bilo kojem zastupniku, svakome ste dozvoljavali da kaže do kraja i niti jedan konflikt dok ste vi sjedali u toj stolici nije postojao. I smatram, to jest kad bude se idući put glasalo, ja ću glasati za vas. Eto, to sam vam htio reći. I manje više je to sve što imam za opservirati. Hvala vam. Hvala vam, predsjedniče. Prije svega, građane naše zemlje više zanima hoće li živjeti bolje u naredne 4 godine nego tko će biti novi premijer ili ministri. Međutim, postavlja se pitanje što je potrebno za bolji život građana. Da li su to zamjene lica ili je to promjena politike? Iz onoga što smo imali prilike vidjeti iz programa Vlade, sve daje naznaku da se u suštini nastavlja sve po starom. Mi smo imali prilike vidjeti u proteklih 25 godina da je Hrvatska umjesto suverene politike vodila slugansku politiku. Imali smo prilike vidjeti gdje oni koji su govorili o domoljublju su zapravo zaveli zemlju u crno i doveli do bijega hrvatskog naroda ne samo iz nama susjedne Bosne i Hercegovine, već i iz naše vlastite domovine Hrvatske. Naš narod svakodnevno iseljava i autobusi puni mladih ljudi izlaze iz zemlje. Postavlja se pitanje tko će onda ovdje ostati? Hoćemo li to biti samo mi koji sjedimo ovdje u Saboru i zaposlenici Sabora i ljudi koje kolege iz MOST-a nazivaju uhljebima? A što je sa ostalim ljudima koji nemaju posao, koji nemaju sigurnu plaću, kojima su računi blokirani, kojima se struja iskapča ili voda? Drage dame i gospodo, obitelj Dukić, kakva je njihova budućnost u ovoj zemlji? Obitelj Dukić je danas, dok je gospodin Andrej Plenković koji sada sjedi iza leđa meni sa desne strane, dok je on danas bio u Saboru i pripremao se za nastupni govor, u to isto vrijeme je interventna policija izvlačila članove njegove obitelji iz njihovog jedinog doma na adresi Sveti Duh 8 na zagrebačkom Črnomercu. Obitelj Dukić gledala je gospodina Plenkovića kada je na televiziji u predizbornoj kampanji govorio o tome
kako će se zaštititi jedina nekretnina od ovrhe i da će obitelji biti zaštićene. Danas, na toj deložaciji njega nije bilo, niti je on ništa učinio da se ona zaustavi. Žalosno je što su današnji dan, znači dan kada se inaugurira Vlada, odlučili provesti tu monstruoznu radnju po nalogu strane kreditne institucije, odnosno štedno-kreditne zadruge Raiffeisen Bank iz Austrije. Bitno je za napomenuti suštinski problem koji naša zemlja ima, a to nije nažalost kadrovski. To je problem monetarne politike Hrvatske narodne banke koja trenutno niti je narodna, znači jer nije u službi naroda već u službi stranih banaka, niti je hrvatska, odnosno Hrvatska je samo na papiru, a u stvarnosti je podređena ne Hrvatskom saboru nego stranim interesima i stranim direktivama, pogotovo onima direktivama koje dolaze iz Bruxellesa i na kraju krajeva nije niti banka jer vrši ulogu samo razmjene strane valute u domaću i obratno. Suštinski problem financijskog sustava kojeg mi imamo je sljedeći. Sav novac koji mi posjedujemo u našim novčanicima ili imamo na našim računima nastaje samo isključivo kao kredit. I taj kredit se na neki način raspodjeljivao i u konačnici došao do nas samih. Međutim, sav kredit koji smo mi posudili i kao država i kao društvo morat ćemo kad-tad vratiti uvećan za iznos kamata. I tu zapravo nastaje cijeli problem. Novac za otplatu kamate ne postoji. Drugim riječima, banke kad posuđuju kredite, posuđuju samo glavnice kredita, a novac za otplatu kamate nikada nije ušao u opticaj. Slikovito rečeno, ako hrvatska Vlada posudi milijardu dolara izvana, a mora vratiti milijardu i pol, onih pola milijarde ne postoji. Ova Vlada, nažalost, koliko se meni čini, nastavlja i sa provođenjem takozvane kreditne i depozitne multiplikacije, što znači da će i banke i dalje nepostojećim novcem, odnosno izmišljenim, koje postoji samo na računalnim zaslonima, izdavati kredite, zaduživati i stvarati novac, odnosno inflaciju, iako tog novca zapravo nema. Javna je tajna da je u Hrvatskoj samo 20% depozita pokriveno ili možda 30% stvarnim novcem. 70% novca kojeg građani pod navodnicima imaju na svojim računima ne postoji. Kada bi oni sutra otišli u svoje banke podići svoj novac, oni bi samo mogli naići na dugi red ljudi ispred njih i shvatili bi da tog novca nema. Umjesto da naša država sprovede monetarnu reformu, znači da Hrvatska narodna banka ponovno dobije vlast nad stvaranjem novca i da se država izravno financira od središnje banke, te da se bankama zabrani stvaranje novca iz zraka, odnosno multiplikacija kredita i depozita, ista ona politika monetarna koja nas je dovela do sloma provodit će se i dalje, a posljedice će biti neizbježne. Prva i osnovna posljedica nemogućnosti vraćanja kredita jest gubitak vlastite imovine. Ono kroz što je danas ujutro prolazila obitelj Dukić, neki će reći kakve to ima veze sa mnom. Pa ima, zato jer se naša država u suštini nalazi u istoj situaciji kao i ta obitelj. Ni naša Republika Hrvatska nema novaca ni da pokrije svoje vlastite rashode trenutne, a kamoli za vraćanje prethodno uzetih kredita. Stvarni deficit se skriva. Neki govore o tome da su prihodi proračuna 110 milijardi kuna, a rashodi 120, odnosno da je manjak samo 10 milijardi kuna. Međutim, već iduće godine na naplatu dolazi i 27 milijardi kuna kredita, čime se manjak zapravo povećava sa 10 na 37 milijardi kuna. Strane banke neće imati milosti prema našoj zemlji i našem narodu. I zbog toga je prilikom prošlog sastavljanja Vlade guverner Orešković prvi razgovor koji je obavio otišao raditi u Kitzbühel sa bankarima i nakon tog razgovora rekao je da su bili jako zadovoljni. Što biti jako zadovoljni znači za njih? To znači dame i gospodo da je uskoro krenuo sa telefonskom rasprodajom naše zemlje. I naravno da su bankari odobravali taj njegov plan. Nažalost, gospodin Andrej Plenković koji sjedi iza mene, meni s desne strane, iako se vjerojatno protivi rasprodaji naše domovine, biti će prisiljen i ucijenjen od strane tih bankara rasprodavati ju kao što je činio njegov prethodnik Orešković. Što znači da on neće imati ulogu vođe i državnika, nego tek stečajnog upravitelja. Uloga ostaje ista, a imena se mijenjaju.
Kao što je i Larry Hannigan, Australac, 1971. godine objasnio u svojoj knjizi Hoću zemlju plus 5%. Drage dame i gospodo, osim monetarne politike koja je dovela, kao što govorim već, do neotplativosti kredita i trajne kunske besparice u zemlji, druga pogrešna politika koju ova Vlada nova namjerava provoditi jest znači sluganstvo Washingtonu i Briselu. Nova ministrica financija Martina Dalić zapravo nije nova. Ona je stara nova ministrica koja je u međuvremenu radila za MMF i tamo se pripremala u Washingtonu za provođenje svih mjera koje će nama biti nametnute, od kojih je vjerojatno jedna od prvih uvođenje poreza na nekretnine čiji će cilj biti konačno razvlaštenje našeg naroda od imovine. Drage dame i gospodo, nakon što udare na građane naše zemlje i nakon što udare na našu samu državu i kad je rasprodaju i privatiziraju sve što je preostalo, tada ćemo na red doći mi sami. Znači i gospodin Peđa Grbin, i gospodin Glavašević, i gospodin Marin Škibola, i moj donedavni kolega Hrvoje Runtić, i moje kolege meni s desne strane u HDZ-u, svi redom. Što će reći da je plan bankara, odnosno zavjera, je globalnih razmjera, preslikava se na lokalnoj razini, ali je usmjerena protiv svih nas. Jedini koji će u takvom poretku opstati je elita koju čini samo 1% ljudi. Tih 1% kontrolira sve, drže medije, ucjenjuju vlast. A zašto? Zato jer vlast ne može sama stvarati novac, znači država nema monetarni suverenitet. I zbog takvih okolnosti i takvih okvira poslovanja je prisiljena, odnosno ovisna je o privatnim bankama za novac. A sve dok je tome tako, o kakvoj mi samostalnosti možemo pričati, o kakvoj suverenosti možemo govoriti, drage dame i gospodo. Također, vidjeli ste da je Washington, odnosno NATO, provodio katastrofalnu geopolitičku politiku. On je vodio sljedeće intervencije. Prvo je rasturio Irak i u Iraku i dan danas ljudi umiru i dan danas tamo se skidaju glave, a kolona izbjeglica dolazi u našu zemlju. Ja se nadam, to jest ja bih volio da Hrvatska umjesto vojnog naoružanja u Afganistan šalje hranu i humanitarnu pomoć. Ja bih volio kada bi Hrvatska vojska povukla svoje vojnike iz Afganistana i prestala s okupacijom te zemlje. Volio bi da se novac koji ide na vojnu misiju u Afganistanu usmjeri ka siromašnim građanima koji čekaju u redovima pred pučkim kuhinjama i koji kopaju po kontejnerima tražeći boce kako bi ih prodali za 50 lipa. Sve je više građana koji tako žive i smatram da je ova Vlada potpuno asocijalna i neosjetljiva. Kako mi možemo govoriti o ruskoj prijetnji kada tisuće naših građana ne strepe od Rusa nego od ljudi poput Hanžekovića i onih koji su mu omogućili da se nalazi u toj poziciji. Drage dame i gospodo, prijetnja hrvatskoj državnosti nisu Rusi, Srbi ili tko već mi sami sebi. Najveća prijetnja hrvatskoj državnosti smo mi saborski zastupnici koji podupiremo slugansku politiku koja vodi uništenju naše zemlje. Iz tog razloga apeliram na vašu vlastitu savjest, znači ne samo opozicije, već i kolega iz HDZ-a da ne podrže ovu vlast, da kada bude glasanje da pokažu da imaju svoj stav, da pokažu da nisu tek lutke na koncu koje će glasati po stranačkoj stezi i da kažu gospodinu Plenkoviću, gospodine Plenković, ako nećete raditi nikakve reforme, ako ćete nastaviti sa ovim što je HDZ do sada radio, mi ćemo iduće izbore izgubiti, građani nas ionako ne mogu smisliti, hajmo napraviti nešto dobro za njih. Međutim, po starom receptu ja pretpostavljam da će kolege iz HDZ-a ipak poslušno svi dići ruke za istu onu politiku koju su podupirali svo ovo vrijeme. Htio bih se također u mom govoru osvrnuti i na kratku repliku gospodina Plenkovića meni. On je meni rekao, gospodine Pernar, deložacija se morala provesti jer pravna država mora funkcionirati. Gospodine Plenković, da pravna država funkcionira, ta ilegalna kreditna zadruga iz Austrije koja nikad nije dobila dozvolu za rad od HNB-a nikada se ne bi našla u poziciji da deložira obitelj Dukić. I to je suštinska stvar.
nismo mi ometali tu deložaciju zato jer smo htjeli kršiti zakon, već samo isključivo zato jer je ta deložacija sama po sebi em nemoralna, em nezakonita. I na to se svodi sve ovo. Također moram još jednu stvar napomenuti. Osim toga što je gospodin Plenković u predizborno vrijeme govorio da će zaštititi jednu nekretninu od ovrhe, a na kraju kao što vidimo HDZ i MOST su od toga odustali. Pojavljuje se i problem tajnih deložacija kojih će u budućnosti biti sve više. Taj ozbiljan problem posljedica je toga što Ovršni zakon ne kaže da ovršenik o terminu ovrhe mora biti unaprijed obaviješten, što znači da se ovrha po Ovršnom zakonu, odnosno deložacija, može provesti u bilo koje doba dana i noći. Ja apeliram na HDZ-ovu Vladu i Vladu MOST-a da izmjene Ovršni zakon na način da se taj horor koji se događao do sada samo pripadnicima srpske nacionalne manjine u doba rata, da ne izlaže tom hororu i naš vlastiti narod. Smatram da su deložacije bez najave horor same po sebi i da je to jedan civilizacijski nazadni moment te da nitko tome ne bi smio biti izložen. Bez obzira radilo se o Židovima u doba NDH, o Srbima u doba Domovinskog rata ili našim vlastitim građanima danas. Često puta se spominje ona famozna misao jednog njemačkog filozofa koji je rekao prvo su došli po Židove pa se nisam bunio, pa su došli po homoseksualce pa se nisam bunio jer ja nisam bio homoseksualac. Ideni su islamisti na vlast, ubijen je čak i američki veleposlanik, more izbjeglica, kolone izbjeglica sad dolazi iz Libije u Europu. Tih izbjeglica prije nije bilo, a libijski narod danas živi puno gore nego je ikada živio. NATO je počeo tu lažnu humanitarnu intervenciju da bi spriječio, odnosno zaštitio civile. Međutim, civila je ubijeno u toj NATO intervenciji i onome što je uslijedilo puno više nego je stradalo u desetljećima vladavine Muamera Gaddafija. Što se tiče intervencije NATO-a u Siriji, pa mi vidimo dame i gospodo da je NATO taj koji naoružava te pobunjenike koji imaju jedan islamistički predznak, koji skidaju glave, koji ubijaju taoce i na kraju krajeva sami američki dužnosnici priznali su da su oni stvorili ISIL, da su ih financirali i naoružavali. I civili koji stradavaju u Siriji bivaju ubijani na dnevnoj bazi sa hrvatskim oružjem jer je Hrvatska na zahtjev SAD-a donirala američkoj vladi oružje koje je zapravo završilo u Siriji. Nitko nikada za to nije odgovarao. Što se tiče politike u Afganistanu, što je to Amerika tamo promijenila i zašto je naša vojska uopće tamo? Ne znam da li znate, ali 1980. je Kongres predvođen demokratima odlučio dovesti talibane na vlast. Dao im je novac i oružje i tada je Bin Laden bio prijatelj Amerike. I što je Amerika napravila? 8 godina je dovodila talibane na vlasti i onda pod izlikom da su talibani teroristi ih samo par godina kasnije išla rušiti i već 15 godina tamo ubija ljude. S kojim rezultatom? Zašto je Hrvatska tamo i zašto Hrvatska služi interesima NATO pakta? Što se tiče izbjegličke krize, gospodo draga, je li bilo izbjeglica iz Afganistana u kolonama? Nije. Je li ih bilo iz Sirije dok se Amerika tamo nije uključila i napravila krvavi pir? Dame i gospodo, nije. Kao što nije bilo niti iz Iraka, niti iz Libije. Američka vlada, odnosno NATO pakt, je najveći generator izbjegličke krize, a istodobno prima najmanje izbjeglica. Ja bih samo zamolio zastupnika Pernara ako može da se drži teme. Može. Što se tiče djelovanja hrvatskih predstavnika u Europskoj uniji, odnosno u NATO-u, a vi ovdje kažete da ćete se aktivnije uključiti. Kako se to Hrvatska aktivnije do sad uključivala? O čemu je Hrvatska do sada odlučivala i što je Hrvatska učinila da se genocid i zločini nad bliskoistočnim zemljama zaustave? Apsolutno ništa, kao što ništa nije učinila niti za prava Palestinaca koji su gaženi i ponižavani na dnevnoj bazi. Ovdje piše, politika Vlade bit će usmjerena na ispunjavanje sljedećih specifičnih ciljeva. Vanjska politika u funkciji ostvarenja nacionalnih interesa. Dame i gospodo, koji to nacionalni interesi su mi i koje od tih interesa mi ispunjavamo našom vanjskom politikom? Da li je dolazak milijuna izbjeglica na naše
granice, da li je to naš interes? Da li je naš interes ubijanje ljudi u Siriji ili uspon islamske države u Iraku? Kakve mi koristi, dame i gospodo, od toga imamo? Ovdje piše da će naša država braniti da će se težiti zaštiti teritorijalnog integriteta i državnog suvereniteta. Dame i gospodo, državne granice naše zemlje su rupa na rupi, kolone ljudi prolaze bez ikakvih dokumenata. Kolika je to sigurnosna prijetnja, suvišno je o tome govoriti. Ovdje piše također da će podržati BiH na putu prema Europskoj uniji i članstvu u NATO. Gospodo draga, a što će dobiti BiH od Europske unije i NATO? Kao da već sada tamo ne vlada visoki predstavnik, kao da BiH ionako nije upravljana izvana, kao da tamo NATO trupe već nisu stacionirane. Što se tiče vaše posljednje poante, ovdje piše sljedeće: briga o Hrvatima u BiH te skrb o hrvatskim manjinama u ostalim zemljama bit će strateška zadaća Vlade Republike Hrvatske. Dame i gospodo, zapitajte se, ako HDZ ne brine za Hrvate unutar Hrvatske, ako se Hrvati autobusima na dnevnoj bazi iz Hrvatske iseljavaju, ja znam da je nekima to smiješno, ali obiteljima ljudi mladih koji odlaze iz naše zemlje to nije nimalo smiješna tema. Znači, ako ne pomaže Hrvatima u Hrvatskoj, kako će to HDZ pomoći Hrvatima u BiH? Kako? Odgovor je jasan, odnosno nameće se sam po sebi. Nikako, dame i gospodo. I to je najveća sramota, što je stranka koja je po svojoj prirodi trebala biti državnotvorna učinila sve da se suverenitet naše zemlje raspline, da nam dolaze direktive, poput na primjer direktive o GMO-u, jer što se događa apropo vašeg suvereniteta i vašeg domoljublja, dame i gospodo, i vašeg suodlučivanja u Europskoj uniji. Europska unija donese direktivu da se dozvoljava prodaja GMO hrane za ljudsku uporabu, odnosno konkretno 2 vrste GMO soje. I što Hrvatska po tom pitanju može učiniti? Ništa, zato jer su EU direktive obvezujuće. A s druge strane, unutar Europske unije je glas Hrvatske vrijedi manje nego glas nas 4 iz Živog zida ovdje u Saboru. Znači, vas je tamo, to jest hrvatskih predstavnika u EU parlamentu možda 1%, dame i gospodo. I molim vas, gospodine Petrov, da ne pokušavate mi suflirati, da šutim jer imam pravo na izlaganje na ovu temu, molim vas. Htio bih reći da europska budućnost, što znači za HDZ europska budućnost, za nas tu u Hrvatskoj? Da li to znači naš odlazak iz Hrvatske? Da li je za vas europska budućnost da mladi ljudi odlaze u Irsku i Njemačku? Je li to njihova europska budućnost, dame i gospodo? Ne, to nije europski san, to je noćna mora. A da ne govorim o tome kakvu monetarnu politiku nam Europska unija nameće. Vi ste jedva uspjeli doći do toga da revizija uđe u HNB. Međutim, ono ključno pitanje je pitanje monetarne politike, a to pitanje bježite od njega ko vrag od tamjana. A dok se to pitanje ne riješi, ništa se, dame i gospodo, neće riješiti. Netko će reći, kakve veze ima vaša vanjska politika sa našom monetarnom politikom? Sve je to dio iste priče, sve je to priča MMF-a, sve je to priča Washingtona, Svjetske banke i Brisela. Jedino što smo od njih dobili čvrste direktive su sljedeće: mora se raditi privatizacija, i to smo vidjeli. Počelo je telefonskim putem, kako će se nastaviti sam Bog zna. Ispričavam se. Hvala. Uvažene kolege zastupnici, danas imamo na temu znači MOST-ove reforme. To je ona priča znači od čovjeka koji je iza mene, zove se Božo Petrov i često puta je on govorio nama svima o reformi uprave. Ono što mi danas imamo prilike vidjeti jest da reformom uprave će zapravo tih birokrata biti više, a ne manje. A intencija, odnosno prikaz u javnosti jest obratno. Htio bih ispričati koje je moje iskustvo sa Ministarstvom uprave koje je bilo pod kontrolom gospodina Bože Petrova, odnosno MOST-a. Iako je
do sada bila praksa Ministarstva uprave da dozvoljava registracije stranaka sa imenom, na primjer HSS Stjepan Radić ili HSP Ante Starčević, usprkos tome što već postoje stranke i HSS i HSP, kada je dan zahtjev za registracijom Živi zid Ivan Vilibor Sinčić, gospođa, znači ministrica, odnosno njena pomoćnica unutar ministarstva pod njenom kontrolom, je odbila taj zahtjev. Zbog čega? Ja se ispričavam, ali ja bih molio uvaženog zastupnika da se drži teme. Gospodine Petrov, govorimo o reformi uprave. Vi ovdje pričate, a mi imamo iskustvo sa Ministarstvom uprave, jer ću na kraju poentirati koliki ste licemjeri. Možete mi oduzeti riječ ako želite, ja ću otići nazad na mjesto. Nemam namjeru vam oduzimati zastupniče riječ, ali mislim da se radi o prijedlozima zakona i da je to tema sadašnje rasprave. Gospodine Petrov, hoćete mi dozvoliti da govorim ili ne? Ako ne, ja ću otići nazad. Da, ja se samo nadam da ćete se držati teme. Drugo iskustvo naše koje je bilo sa MOST-om je bilo sljedeće. Znači, predali smo zahtjev za registracijom stranke Jedina opcija i što ministarstvo radi? Iako se do sada uvijek izlazilo strankama u susret, onog trena kada je ekipa povezana sa Živim zidom dala taj zahtjev, nama se nije izašlo u susret. Gospodine Pernar, ja vas molim da se držite teme, inače ću vam morati oduzeti riječ. Gospodine Petrov, vi ste išli na izbore sa pričom o tome kako postoji grupa ljudi koja je korumpirana, kako postoji grupa ljudi, odnosno skup pojedinaca sa privatnim interesima i što je najbitnije, koja je nepoštena i koja svoje odluke ne donosi jednako prema svima, već je pristrana. Svojim ponašanjem prema nama Ministarstvo uprave bilo je pristrano. Vaša retorika prije izbora i sada neodoljivo me podsjeća na događaj opisan u Orwellovoj knjizi Životinjska farma. U toj knjizi... Gospodine Pernar, ja vam izričem prvi put opomenu po članku 239. Ja vas molim da ne inzistirate dalje da moram poduzeti opomenu s oduzimanjem riječi. Ja vas molim i upozoravam da se držite teme. Ja imam 15 minuta, ali ako mi vi ne dozvoljavate da govorim, ako mi oduzimate to pravo, ja ću prihvatiti vašu volju ovaj put. Evo, ja bih molio, uvaženi zastupniče, ja razumijem da je danas konstituirajuća sjednica, znam da se nije uspio stići proučiti Poslovnik prije, ali u trenutku kada preuzmete riječ i onih 15 minuta koje imate na raspolaganju, drži se teme za tu raspravu. I molio bih da se skoncentrirate za tu temu. Gospodine Petrov, zar vi pokušavate meni reći da ćete mi vi govoriti što ću govoriti o reformi uprave koju vi provodite? Ne razumijem vas. Evo ovako, ja se stvarno ispričavam, ali evo ja vam moram oduzeti opomenu s oduzimanjem riječi iz razloga što nemate potrebu polemizirati. Ja vas molim da se vratite nazad na svoje mjesto. Čestitam vam na demokraciji. Hvala. Zahvaljujem se na govoru kolegi Marasu i htio bih upravo reći da je Jutarnji list napao vas, gospodine Petrov, i mene. Kaže kako je Saborom zavladalo čisto trolanje, Petrov je u savezu s Pernarom, Grmojom i Buljem Parlament prometno u hram neviđene demagogije. Mi smo došli u situaciju da nam Marijan Hanžeković, koji je izgubio svoje nesretne klijente sa HRT-a zbog vaše namjere da mu se oduzme prisilna naplata putem ovrha, odlučio napadati i Grmoju jučer, a sad ste, gospodine Petrov, došli vi na red i želim vas ovom prilikom vam zahvaliti na prijedlogu kojeg ste uputili u zakon. A htio bih se samo još kratko osvrnuti na govor gospodina Marasa. Međutim, što se dogodilo? Ova me vijest toliko izbacila iz takta da sam ja zapravo zaboravio što sam gospodinu Marasu htio reći. Eto, ali vam se želim zahvaliti na tome što Hanžekoviću mrsite račune. Hvala vam. Hvala vam, predsjedniče. Prije svega, građane naše zemlje više zanima hoće li živjeti bolje u naredne 4 godine nego tko će biti novi premijer ili ministri. Međutim, postavlja se pitanje što je potrebno za bolji život građana. Da li su to
zamjene lica ili je to promjena politike. Iz onoga što smo imali prilike vidjeti iz programa Vlade, sve daje naznaku da se u suštini nastavlja sve po starom. Mi smo imali prilike vidjeti u proteklih 25 godina da je Hrvatska umjesto suverene politike vodila slugansku politiku. Imali smo prilike vidjeti gdje oni koji su govorili o domoljublju su zapravo zaveli zemlju u crno i doveli do bijega hrvatskog uvođenja poreza na nekretnine čiji će cilj biti konačno razvlaštenje našeg naroda od imovine. Drage dame i gospodo, nakon što udare na građane naše zemlje i nakon što udare na našu samu državu i kad je rasprodaju i privatiziraju sve što je preostalo, tada ćemo na red doći i mi sami. Znači i gospodin Peđa Grbin, i gospodin Glavašević, i gospodin Marin Škibola, i moj donedavni kolega Hrvoje Runtić i moje kolege meni s desne strane u HDZ-u, svi redom. Što će reći da je plan bankara, odnosno zavjera, je globalnih razmjera, preslikava se na lokalnoj razini, ali je usmjerena protiv svih nas. Jedini koji će u takvom poretku opstati je elita koju čini samo 1% ljudi. Tih 1% kontrolira sve, drže medije, ucjenjuju vlast. A zašto? Zato jer vlast ne može sama stvarati novac, znači država nema monetarni suverenitet. I zbog takvih okolnosti i takvih okvira poslovanja je prisiljena, odnosno ovisna je o privatnim bankama za novac. A sve dok je tome tako, o kakvoj mi samostalnosti možemo pričati, o kakvoj suverenosti možemo govoriti, drage dame i gospodo. Također, vidjeli ste da je Washington, odnosno NATO, provodio katastrofalnu geopolitičku politiku. On je vodio sljedeće intervencije. Prvo je rasturio Irak i u Iraku i dan danas ljudi umiru i dan danas tamo se skidaju glave, a kolona izbjeglica dolazi u našu zemlju. Ja se nadam, to jest ja bih volio da Hrvatska umjesto vojnog naoružanja u Afganistan šalje hranu i humanitarnu pomoć. Ja bih volio kada bi Hrvatska vojska povukla svoje vojnike iz Afganistana i prestala s okupacijom te zemlje. Volio bi da se novac koji ide na vojnu misiju u Afganistanu usmjeri ka siromašnim građanima koji čekaju u redovima pred pučkim kuhinjama i koji kopaju po kontejnerima tražeći boce kako bi ih prodali za 50 lipa. Sve je više građana koji tako žive i smatram da je ova Vlada potpuno asocijalna i neosjetljiva. Kako mi možemo govoriti o ruskoj prijetnji kada tisuće naših građana ne strepe od Rusa nego od ljudi poput Hanžekovića i onih koji su mu omogućili da se nalazi u toj poziciji. Drage dame i gospodo, prijetnja hrvatskoj državnosti nisu Rusi, Srbi ili tko već mi sami sebi. Najveća prijetnja hrvatskoj državnosti smo mi saborski zastupnici koji podupiremo slugansku politiku koja vodi uništenju naše zemlje. Iz tog razloga apeliram na vašu vlastitu savjest, znači ne samo opozicije, već i kolega iz HDZ-a da ne podrže ovu vlast, da kada bude glasanje da pokažu da imaju svoj stav, da pokažu da nisu tek lutke na koncu koje će glasati po stranačkoj stezi i da kažu gospodinu Plenkoviću, gospodine Plenković, ako nećete raditi nikakve reforme, ako ćete nastaviti sa ovim što je HDZ do sada radio, mi ćemo iduće izbore izgubiti, građani nas i onako ne mogu smisliti, hajmo napraviti nešto dobro za njih. Međutim, po starom receptu ja pretpostavljam da će kolege iz HDZ-a ipak poslušno svi dići ruke za istu onu politiku koju su podupirali svo ovo vrijeme. Htio bih se također u mom govoru osvrnuti i na kratku repliku gospodina Plenkovića meni. On je meni rekao, gospodine Pernar, deložacija se morala provesti jer pravna država mora funkcionirati. Gospodine Plenković, da pravna država funkcionira, ta ilegalna kreditna zadruga iz Austrije koja nikad nije dobila dozvolu za rad od HNB-a nikada se ne bi našla u poziciji da deložira obitelj Dukić. I to je suštinska stvar. Nismo mi ometali tu deložaciju zato jer smo htjeli kršiti zakon, već samo isključivo zato jer je ta deložacija sama po sebi em nemoralna, em nezakonita.
I na to se svodi sve ovo. Također moram još jednu stvar napomenuti. Osim toga što je gospodin Plenković u predizborno vrijeme govorio da će zaštititi jednu nekretninu od ovrhe, a na kraju kao što vidimo HDZ i MOST su od toga odustali. Pojavljuje se i problem tajnih deložacija kojih će u budućnosti biti sve više. Taj ozbiljan problem posljedica je toga što Ovršni zakon ne kaže da ovršenik o terminu ovrhe mora biti unaprijed obaviješten, što znači da se ovrha po Ovršnom zakonu, odnosno deložacija, može provesti u bilo koje doba dana i noći. Ja apeliram na HDZ-ovu Vladu i Vladu MOST-a da izmjene Ovršni zakon na način da se taj horor koji se događao do sada samo pripadnicima srpske nacionalne manjine u doba rata, da ne izlaže tom hororu i naš vlastiti narod. Smatram da su deložacije bez najave horor same po sebi i da je to jedan civilizacijski nazadni moment, te da nitko tome ne bi smio biti izložen, bez obzira radilo se o Židovima u doba NDH, o Srbima u doba Domovinskog rata ili našim vlastitim građanima danas. Često puta se spominje ona famozna misao jednog njemačkog filozofa koji je rekao: prvo su došli po Židove pa se nisam bunio, pa su došli po homoseksualce pa se nisam bunio jer ja nisam bio homoseksualac, pa po Jehovine svjedoke, a ja nisam bio Jehovin svjedok. Drage dame i gospode, ova zločinačka politika koju provode strane banke u suradnji sa domaćim marionetama sada dolazi i do nas samih, i ako se mi sada tome ne suprotstavimo, pitanje je samo trenutka koja će se iduća obitelj naći u nezavidnoj situaciji. Moram također još jednom napomenuti, ruka koja daje uvijek je iznad ruke koja prima. Sve dok će Vlada premijera Plenkovića ovisiti o stranim bankama za novac, ruka banke uvijek će biti iznad njegove, što znači da je ova Vlada kao i prethodne vlade marionetska, odnosno upravljana izvana. Na to je upozorio nedavno i Vladimir Šeks u samoj izbornoj noći kada je rekao da neformalne grupe ljudi zapravo vladaju našom zemljom, a da smo mi koji stojimo, odnosno sjedimo u ovom Saboru, tek sudionici u jednoj predstavi koji ne donosimo odluke. Odluka iracionalna, pogrešna i suluda, i da javnost niti u Hrvatskoj niti u Njemačkoj ne odobrava takvu odluku. Osobno sam živio i radio u Njemačkoj i kada pitate prosječnog Nijemca koji je proživio strahote Drugog svjetskog rata da li bi opet išao na rusku granicu, njihov odgovor vam je 1.000.000% ne. Oni koji šire propagandu, strah i zapravo šokiraju javnost sa nekim tobožnjom ruskom opasnošću i da će, ne znam, Rusija svakog trena napasti Europu, mislim da je to laž koja nema veze sa zdravom pameću. Također htio bih se osvrnuti na činjenicu da samo Hrvatski sabor ima mandat da šalje vojnike naše izvan granica naše zemlje. Hrvatski sabor nikakvu odluku o tome nije donio i šokiralo me kada sam pročitao, piše mi smo obećali tamo poslati vojnike i u stilu vojnici naši idu na tu granicu, a onda na dnu teksta piše ali kao na kraju piše ali o tome će odlučivati Hrvatski sabor. Međutim, odluka je već donijeta. O čemu će onda Hrvatski sabor odlučivati? Zašto se javnost ne pita što želi? Zbog čega nema javne rasprave o ovom pitanju? Nama se jednostavno ova tema servira kao zdravo za gotovo, kao da je to najnormalnija činjenica, i ja pozivam ovom prilikom sve zastupnike koji podržavaju tu odluku da oni prvi uzmu uniforme i oružje i da oni prvo odu na rusku granicu, a da nas koji smo protiv rata da nas ostave ovdje, jer najlakše je slati, gospodo iz HDZ-a vi se smijete, ali vi ste slali ljude u rat, dok su ljudi išli u rat i dok su ginuli za ovu zemlju vi ste pokrali cijelu državu. Nemojte se smijati, molim vas. I imam osjećaj da dok vi spremate novu privatizacijsku pljačku, odnosno val privatizacije, da opet radite isto. Samo ovaj put šaljete te jadne ljude gdje uopće nema potrebe da oni budu. Dužnost i obveza naših vojnika je da štite granice naše zemlje, a ne drugih
zemalja jer naša država je Hrvatska. I mislim da je odluka o miješanju u sukob koji nema veze s nama i zapravo koji je dio propagande Washingtona i sluganskih vlada u Europskoj uniji u jednoj, kako bi to rekao, psihološkoj borbi i ratu protiv Rusije koja zaista ne predstavlja nikakvu prijetnju niti jednoj baltičkoj zemlji, niti Njemačkoj, niti Poljskoj, niti Hrvatskoj. Znači to je sve jedna velika kampanja pranja i ispiranja mozga i zapravo se radi o huškačkoj propagandi. Naši građani, njih ne straše Rusi, njih straši ova vlada koja podiže poreze, kao što je kolega Maras rekao, na hranu, od kojih vlada koja diže cijenu struje, ovršitelji koji za 2 kune duga uzmu 600 kuna duga. Problem za građane je to što moraju kopati po smeću, što se hrane u pučkim kuhinjama, što ima sve više beskućnika i prosjaka na ulicama. Znači i ova država naša, umjesto da odvaja za siromašne, mi vidimo da naš novac, novac poreznih obveznika se planira kanalizirati u jednom drugom smjeru. Znači u vojnu opremu, u vojne misije i tako dalje. Međutim, znači kao i vlada Oreškovića i ostale prethodne vlade koje su služile Washingtonu, čini se da je zadnji rat koji ova država i ova vlada planiraju pokrenuti rat protiv siromaštva. Hvala. Program ove vlade vrlo je, ma u biti to nije program, to je jedan pamflet, ali ima jedan dio u kojem se oni dotiču, piše Hrvatska i njena vanjska politika. Kaže ovako: Republika Hrvatska će angažiranije koristiti prednosti članstva u EU i NATO. Dame i gospodo, kakve smo mi koristi do sad dobili od članstva u Europskoj uniji? Po svemu sudeći nikakvu, osim članarine od više stotina milijuna eura i mizernom novcu koji nam je vraćen nazad, nametnut nam je cijeli dio direktiva, cijeli niz direktiva koji ograničavaju našu kako monetarnu, tako poreznu i poljoprivrednu politiku. Rezultat ulaska u Europsku uniju nije bio gospodarski rast, odnosno rast zaposlenosti. Naprotiv, zaposlenih je danas manje nego je bilo kada smo u EU ulazili. Što se tiče poljoprivredne proizvodnje, ulaskom u EU ne da nismo dobili novo tržište, nego smo izgubili i naše vlastito. Broj blokiranih građana također je porastao od ulaska u EU, a ista stvar se dogodila i sa vanjskim dugom. Ja ne znam, porastao je i PDV, ja ne znam postoji li ijedan pozitivan pokazatelj gospodarski s kojim se mi ulaskom u Europsku uniju možemo pohvaliti. Jedino što vi smatrate uspjehom je vjerojatno bijeg od više od 100.000 ljudi iz naše zemlje koji su našli vjerojatno radna mjesta tamo, ali ona ovdje nisu stvorena. A osnovna ideja je bila da se ta radna mjesta stvore ovdje. Što se tiče NATO-a i njegovih blagodati, mi smo vidjeli koji su to darovi NATO pakta. Vidjeli smo nedavno u Jemenu bombardiranje, vidjeli smo tamo mrtve i to sve provodi ekipa iz Washingtona. Znači Hrvatska nije članica u NATO-u koja suodlučuje, već Amerika o svemu odlučuje, a mi smo tamo samo sluge koje slušaju i rade ono što im se kaže. Pogledajte što je Amerika u Iraku radila, dame i gospodo. Tamo je doslovce rijeka krvi potekla zbog američke agresije. Da, gospodo, nemojte glave okretati. Što se tiče američkih zločina u Libiji, odnosno NATO-ve intervencije u Libiji, na koji način je Hrvatska tamo sudjelovala? Koji su rezultati tamo? Naroda, ne samo iz nama susjedne Bosne i Hercegovine, već i iz naše vlastite domovine Hrvatske. Naš narod svakodnevno iseljava i autobusi puni mladih ljudi izlaze iz zemlje. Postavlja se pitanje tko će onda ovdje ostati? Hoćemo li to biti samo mi koji sjedimo ovdje u Saboru i zaposlenici Sabora i ljudi koje kolege iz MOST-a nazivaju uhljebima? A što je sa ostalim ljudima koji nemaju posao, koji nemaju sigurnu plaću, kojima su računi blokirani, kojima se struja iskapča ili voda? Drage dame i gospodo, obitelj Dukić, kakva je njihova budućnost u ovoj zemlji?
Obitelj Dukić je danas, dok je gospodin Andrej Plenković koji sada sjedi iza leđa meni sa desne strane, dok je on danas bio u Saboru i pripremao se za nastupni govor, u to isto vrijeme je interventna policija izvlačila članove njegove obitelji iz njihovog jedinog doma na adresi Sveti Duh 8 na zagrebačkom Črnomercu. Obitelj Dukić gledala je gospodina Plenkovića kada je na televiziji u predizbornoj kampanji govorio o tome kako će se zaštititi jedina nekretnina od ovrhe i da će obitelji biti zaštićene. Danas, na toj deložaciji njega nije bilo, niti on ništa učinio da se ona zaustavi. Žalosno je što su današnji dan, znači dan kada se inaugurira Vlada, odlučili provesti tu monstruoznu radnju po nalogu strane kreditne institucije, odnosno štedno-kreditne zadruge Raiffeisen Bank iz Austrije. Bitno je za napomenuti suštinski problem koji naša zemlja ima, a to nije nažalost kadrovski. To je problem monetarne politike Hrvatske narodne banke koja trenutno niti je narodna, znači jer nije u službi naroda već u službi stranih banaka, niti je hrvatska, odnosno Hrvatska je samo na papiru, a u stvarnosti je podređena ne Hrvatskom saboru nego stranim interesima i stranim direktivama, pogotovo onim direktivama koje dolaze iz Bruxellesa, i na kraju krajeva nije niti banka jer vrši ulogu samo razmjene strane valute u domaću i obratno. Suštinski problem financijskog sustava kojeg mi imamo je sljedeći. Sav novac koji mi posjedujemo u našim novčanicima ili imamo na našim računima nastaje samo isključivo kao kredit. I taj kredit se na neki način raspodjeljivao i u konačnici došao do nas samih. Međutim, sav kredit koji smo mi posudili i kao država i kao društvo morat ćemo kad-tad vratiti uvećan za iznos kamata. I tu zapravo nastaje cijeli problem. Novac za otplatu kamate ne postoji. Drugim riječima, banke kad posuđuju kredite, posuđuju samo glavnice kredita, a novac za otplatu kamate nikada nije ušao u opticaj. Slikovito rečeno, ako hrvatska Vlada posudi $1 milijardu izvana, a mora vratiti 1,5 milijardu, onih pola milijarde ne postoji. Ova Vlada, nažalost, koliko se meni čini, nastavlja i sa provođenjem takozvane kreditne i depozitne multiplikacije, što znači da će i banke i dalje nepostojećim novcem, odnosno izmišljenim, koje postoji samo na računalnim zaslonima, izdavati kredite, zaduživati i stvarati novac, odnosno inflaciju, iako tog novca zapravo nema. Javna je tajna da je u Hrvatskoj samo 20% depozita pokriveno ili možda 30% stvarnim novcem. 70% novca kojeg građani pod navodnicima imaju na svojim računima ne postoji. Kada bi oni sutra otišli u svoje banke podići svoj novac, oni bi samo mogli naići na dugi red ljudi ispred njih i shvatili bi da tog novca nema. Umjesto da naša država sprovede monetarnu reformu, znači da Hrvatska narodna banka ponovno dobije vlast nad stvaranjem novca i da se država izravno financira od središnje banke, te da se bankama zabrani stvaranje novca iz zraka, odnosno multiplikacija kredita i depozita, ista ona politika monetarna koja nas je dovela do sloma provodit će se i dalje, a posljedice će biti neizbježne. Prva i osnovna posljedica nemogućnosti vraćanja kredita jest gubitak vlastite imovine. Ono kroz što je danas ujutro prolazila obitelj Dukić, neki će reći kakve to ima veze sa mnom. Pa ima, zato jer se naša država u suštini nalazi u istoj situaciji kao i ta obitelj. Ni naša Republika Hrvatska nema novaca ni da pokrije svoje vlastite rashode trenutne, a kamoli za vraćanje prethodno uzetih kredita. Stvarni deficit se skriva. Neki govore o tome da su prihodi proračuna 110 milijardi kuna, a rashodi 120, odnosno da je manjak samo 10 milijardi kuna. Međutim, već iduće godine na naplatu dolazi i 27 milijardi kuna kredita, čime se manjak zapravo povećava sa 10 na 37 milijardi kuna. Strane banke neće imati milosti prema našoj zemlji i našem narodu. I zbog toga je prilikom prošlog sastavljanja Vlade guverner Orešković prvi razgovor koji je obavio biti jako zadovoljni znači za njih. To
To znači, dame i gospodo, da je uskoro krenuo sa telefonskom rasprodajom naše zemlje. I naravno da su bankari odobravali taj njegov plan. Nažalost, gospodin Andrej Plenković koji sjedi iza mene, meni s desne strane, iako se vjerojatno protivi rasprodaji naše domovine, biti će prisiljen i ucijenjen od strane tih bankara rasprodavati ju kao što je činio njegov prethodnik Orešković. Što znači da on neće imati ulogu vođe i državnika, nego tek stečajnog upravitelja. Uloga ostaje ista, a imena se mijenjaju. Kao što je Larry Hannigan, Australac, 1971. godine objasnio u svojoj knjizi Hoću zemlju plus 5%. Drage dame i gospodo, osim monetarne politike koja je dovela, kao što govorim već, do neotplativosti kredita i trajne kunske besparice u zemlji, druga pogrešna politika koju ova Vlada nova namjerava provoditi jest znači sluganstvo Washingtonu i Briselu. Nova ministrica financija Martina Dalić zapravo nije nova. Ona je stara nova ministrica koja je u međuvremenu radila za MMF i tamo se pripremala u Washingtonu za provođenje svih mjera koje će nama biti nametnute, od kojih je vjerojatno jedna od prvih